Želim ovdje s vama podijeliti jednu pozitivnu priču iz Bosne i Hercegovine što se tiče zaštite ljudskih i ustavnih prava građana. Osim što je prije više od godinu dana Ustavni sud BiH proglasio obavezu nošenja maske i ograničenje kretanja neustavnim, imamo i nove odluke. 23. veljače ove godine Ustavni sud BiH donio je prema apelaciji advokata Janovića odluku kojom neustavnom proglašava COVID potvrde i neustavnim proglašava obavezno cijepljenje koje su uveli uski segmenti izvršne vlasti. O ovome je sudilo Veliko vijeće Ustavnog suda i 3 međunarodna suca. Sud je čak kritizirao parlament kako je to mogao dozvoliti izvršnoj vlasti da dozvoli kršenje vladavine prava i demokracije u zemlji. Prema odluci suda, one koji se ogluše na ovu odluku treba goniti po krivičnom zakonu kaznom od pola godine do 5 godina. Kao argument također su prihvaćeni i Nuremberški kodeks i rezolucija Vijeća Europe 2361. Ustavni sud je naredio da javne vlasti moraju odmah postupiti po odluci i uskladiti svoje djelovanje sa Ustavnom i Europskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava. Pobjeda je ovo protiv segregacije i diskriminacije i dokaz što narod može napraviti kad se ujedini. Čestitam odavdje Bosni i Hercegovini na ovom primjeru zaštite ljudskih i ustavnih prava od kojeg može učiti cijela Europa.